ako sad čuvaš nekako ne. Tako, pa dobro, kako se mogu nakon gola osjećati, postignete gol, to je jedan od najljepših osjećaja. Tako da. Neki komentar ove utakmice, prilično lagano pobjeda Željezničara. Pa nismo mislili da će biti ovako lagano, međutim utakmica je riješena već u prvi 50 minuta, tako da smo kasnije već bili u mislima na utakmicu u Koševu. To je nešto posebno. I eto tvoje očekivanja na te utakmice koje slijedi? Pa kao igra Želje moramo očekivati pobjede naše. Nekako je najrealnije da derbi odluči. Hvala ti.